Zadnjih dana gadno su se zakačili Milorad Pupovac i Miroslav Škera. Problem je jedino u tome što moram priznati da Pupovac ima jače argument. Pupovac kaže, ja nigdje nisam bježao iz Hrvatske, ni ja, ni moja obitelj, moja djeca. Stvarno, eto, igrom slučaja poznajem u drugu ženu, ne znam prvu. Profesionalno smo radili u Osijeku. Bili smo i onaj dan kad je jadni Žarko Kajić, snimatelj Hrta, poginuo na zadatku i nismo tamo vidjeli nikakvog Škeru. Dakle, gdje je bio Škera? Škera je bio u Americi, gdje se oženio, ljubav je to, nema to veze. Oženio se za, jel te, Srpkinju. Ima djecu s njom, djeca su mu, eto, jebi ga, ne baš Hrvati, znači polu Srbi, jel da? Što je, je. Škera sad udara da on neće biti ni u kakvoj vlasti gdje je Pupovac, a Pupovac popizdio pa kaže, gle, ja bio u Beogradu, svi kažu, ja, mi bi radije Škeru nego tebe. Stvarno ima zanimljivu biografiju čovjek, socijalistički omladinac, pa brate pobjegulja iz rata, pa jel te, kažem, srpski zet, pa 90. godine nekoga kozeca i šešira tamo iz Pittsburgha izvuko, pa posto milijunaš, pa on nešto tu zarađuje pare, pa direktor, pa ovo, pa ono. Brate, mili, a da nije omrčio gaće i sad je desnica. A kad si desnica, naravno podrazumijeva se da Srbi ti baš nisu mili i dragi, a imaš ih doma. Kako to sad nekako ispeglat, ono, da bi to bilo normalno? Još je gore što on prije neki dan je bio političar, predsjednički kandidat koji je svojim djelovanjem doveo na vlast Zovku Milanovića. O čemu pričamo? Pa to je tako bilo, jel da? E sad, pazi, dakle, MC pobjegulja iz rata, MC srpski zet, MC u Pittsburghu pjevao u srpskim birtijama podoknice, MC doveo Zovku Milanovića kojeg desnica ne može vidjeti nacrtanog na vlast, a vođa si desnice. A Pupovac jebati, on je još od vremena Franje Tuđmana, Srbin iz Donjeg Lapca, ono, ovo, ono, lijevo, desno, on je cijelo vrijeme koalicijski partner HDZ-a. Dakle, to je sudbina Hrvata. Dame i gospodo, braćo Hrvati, nemojte lažirati svoju prošlost, nemojte se stidjeti svoje prošlosti, nemojte mijenjati imena. Pogotovo ne prezimena, eno, imali smo javnih osoba, sve Jovanovići pusti. I svi su si promijenili svoja prezimena, odrekli se vlastitih očeva, a lažu, a seru, a ne mogu objasniti hrvatskoj javnosti kako se prezivaju Jovanović. Pa prezivaju se zato što su im rođaci Jovanovići. Evo ja sam Hrvat iz Hrvatske, svi su moji Hrvati. Hoćete da vam kažem što? Po Čačinoj liniji Ercegovci otišli smo prije 150 godina iz Hercegovine. Po Babinoj liniji s očeve strane Zegorci Cesarci. Po materinoj liniji tamo gore sa Žumberka sve oriđiđi od milijardu godina nikad nisam ni čuo da su pričali da su odneku došli. Ali reći ću vam još jednu stvar. Stidim se Hrvata, kukavica, izdajnika vlastite domovine, pljačkaša vlastite domovine. Ja ću promijeniti javno prezime. I od sutra ću se zvati Poncije Pilat. Opraću ruke i reći, ko vas jebe kukavice bjednici Hrvati.